Nakon što smo prošli tjedan vidjeli kako u Valdorfskoj osnovnoj školi u Zagrebu uče jezik, danas ćemo o njihovu drugačijem pristupu književnosti u nastavi. Valdorfska pedagogija, osim razvoja intelekta u djeteta, njeguje i potiče i osjećajni dio života. Razvijajući radne navike, jačajući djetetovu volju i motivaciju, pomaže mu da prepozna i razvije svoje potencijale. Vodeći se tim načelima pristupaju svim nastavnim predmetima, pa tako i hrvatskom jeziku i književnosti. Učenici uče i hrvatski, a i sve ostale glavne, možemo pod navodnicima reći glavne predmete poput matematike, prirode, povijesti, zemljopisa, fizike i ostalih, uče u jutarnjem terminu od 8 do nešto prije 10 sati i tako u periodu od mjesec dana. Nakon hrvatskog vam onda dolazi, na primjer, matematika, priroda, hrvatski spava, da bi ga opet nakon nekog vremena probudili. Na taj način djeca dobivaju priliku učiti svim osjetilima, možemo tako reći. Od ruke preko srca do glave putuju bajke, basne, legende, biblijske i druge priče i književne forme. Djeca uče rukama, nogama, uče udovima, preko srca nešto moraju tada doživjeti da bi te kasnije to mogli naučiti. Upravo je doživljaj temelj nastave književnosti. Osjetiti, povezati sa sobom, svojim iskustvom i životom i tako doći do novih spoznaja i znanja. Pa se i lektiri pristupa malo drugačije. Kod nas u školi dobivaju zadatke gdje moraju baciti jedan novi lik i opisati kako je taj lik promijenio radnju. Moraju smisliti 5 pitanja kojima će provjeriti je li prijatelj pročitao knjigu, jer je to njima isto jako važno da se zadaci obave. Moraju opisati svoje putovanje s Gulliverom. Takvi su zadaci njima draži, a cilj je postignut, knjiga je pročitana. Nisu im toliko važni osmerci ili deseterci, poredbe ili onomatopeje, ali do kraja osnovne škole nauče sve što im je potrebno. Jako je dobro što možemo, biti sami kreatori toga procesa i ići k cilju koji moramo ostvariti i mi kao i učitelji u državnoj školi. Samo je razlika možda u momentu kada ga ostvarujemo. Naš program je na kraju 8. razreda usklađen sa državnim programom i naša djeca u srednje škole odlaze, možemo sigurno reći, jednako spremna kao i djeca državnih škola. Dan u Valdorfskoj osnovnoj školi počinje recitiranjem i pjesmom, a završava pričom. Priča tako postaje važnim dijelom djetetova odrastanja, a lektira prestaje biti nezanimljiv dio školovanja. Radosna, vesela, raspoložena i za igru i za šalu.